Duškice, malo imam tremu. Ajde, Branči, saberi se, molim te, znači. Princeza bere cveće po livadi, potom princeza odlazi u šumu, jer logično tamo je i videla cveće. I ona će tu sad malo da se dezorijentiše, da zaluta. E, Branči, ti si naučila ovaj svog tekst. Na pamet. Ajde, idemo. Ton ide, kamera ide i akcija! O, Bože, prelijepog li cvijeća. O, pogledaj samo kako su prelijepe ove ljubičice. Ne valja. Nisu ljubičice, nego tratinčice. Pa kako je to dobacivanje? Pa ima malo, djete zna da su to nisu ljubičice. Ja samo govorim onako kako je napisano. Dobro, dobro ljudi, nemojte se svađati, evo do mene. Do mene, ja sam zaboravila da vam kažem. Menjamo. Nisu ljubičice, već su tratinčice. Branči, jel možeš ti umjesto ljubičica da kažeš tratinčica? Mogu, srećo, nije problem, nije problem. Rečiću. Ton ide, kamera ide, akcija! O, Bože, prelijepog li cvijeća. O, pogledaj samo kako su prelijepe ove tratinčice. Ne valja opet. Nisu tratinčice, nego tratinčice. Dobro, znači tratinčice. Slušaj ti, mali, što ti stalno prekidaš snimanje moje scene? Nije pogriješila. Pa gdje se to može desiti profesionalnoj glumici? Ljudi, mačkice, molim te da ih udaljiš sa seta. Dobro, ljudi, tiho idemo, snimamo! Sve iz početka. Ton ide, kamera ide, akcija! O, Bože, prelijepog li cvijeća. O, pogledaj samo kako su prelijepe ove tratinčice. O, vidi tamo u šumi još lijepog cvijeća. O, moram ga ići ubrati. Nasadi se pri princeza! Ovaj se film treba zvati Posrnula pri princeza! Ajde, znam!